Dragi prijatelji, zato želim da bi došli u Srbiju. Da bi jedan nije osjetiš. I želim još jednom da se zapravo velikim dobrodošlicu i pokazaliću se od moje posjeće u našu. Želim te vreme, remercimo, pobotno šalje vrlo što te nekje, dobro na vizito na rok, on može nas se jednu vijek. Tvoja posjeta je za nas od velike značaja, to je prva posjeta ministra iz Maroka, bez